Dobar večer, gledate Dnevnik, izdvajamo. U Bosni i Hercegovini zabilježeno 908 novih slučajeva koronavirusa, preminula 21 osoba. Na prosvjedu nazvanom Pravda za Dženana i Davida u Sarajevu se danas okupilo nekoliko tisuća ljudi. Misnim slavljem u Sarajevu počela prva sinoda vrh bosanske nadbiskupije. Ljetna turistička sezona je gotova, bila je uspješna. U Bosni i Hercegovini danas je registrirano još 908 osoba koje su pozitivne na koronavirus. Rezultat je to testiranja 3331 uzorka u protekla 24 sata. Od posljedica povezanih s koronavirusom preminula je 21 osoba. Priopćili su iz entitetskih ustanova za javno zdravstvo i vlade distrikta Brčko. Usporedbe radi, jučer su u Bosni i Hercegovini registrirane 832 novozaražene osobe, preminulih je bilo 19. U Federaciji Bosne i Hercegovine danas je zabilježeno 430 novozaraženih osoba, preminulih je bilo 9. Od početka pandemije u ovom entitetu registrirano je 144.500 zaraženih osoba. Ukupno je preminulo 5703. Podaci su Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. U Republici Srpskoj danas je zabilježeno 450 osoba koje su pozitivne na koronavirus. Preminulo je 12 osoba. Trenutačno su hospitalizirane 622 osobe, njih 43 priključeno je na respirator. U distriktu Brčko danas je registrirano 28 novozaraženih osoba, smrtnih slučajeva nije bilo. Pojedini mediji u BiH proteklih dana su prenijeli informaciju kako je u Herceg-Bosanskoj županiji u potpunosti prestalo cijepljenje protiv koronavirusa. Provjerili smo situaciju na licu mjesta i saznali da je upravo suprotno, proces cijepljenja pojačan u odnosu na ljetne dane. Neredovno unošenje podataka u sustav dovelo je do toga da se medijima proširi informacija da danima u Herceg-Bosanskoj županiji nije bilo cijepljenja protiv COVID-19. U Zavodu za javno zdravstvo Herceg-Bosanske županije kazali su nam da je upravo suprotno, da se proces cijepljenja pojačao zadnjih dana, a posebno u odnosu na srpanj i kolovoz. Nego se radi upravo o jednom tehničkom problemu, znači neredovnom dostavljanju izvješća iz pojedinih domova zdravlja na našoj županiji i neredovnom unosu podataka o cijepljenim osobama na platformu koju je izradila Federacija Bosne i Hercegovine, znači popularno nazvanu Vakcine.ba. Bilježimo puno veću zainteresiranost naših građana, što je vjerojatno uzrok pogoršanja epidemiološke situacije koja se dogodila u cijeloj federaciji, pa i u našoj županiji u zadnjih mjesec dana. Tako da mi sa ovim svim planiranim aktivnostima oko cijepljenja nastavljamo i dalje. U Herceg-Bosanskoj županiji sa barem jednom dozom cijepljeno je do sada više od 13.000 osoba, a i situacija sa brojem ukupno pozitivnih na COVID-19 se stabilizira. Nakon naglog skoka u kolovozu broj pozitivnih je sve manji, a manji je i broj onih koji su na COVID odjelu županijske bolnice u Livnu. U jednom trenutku su znači imali preko 300 aktivnih slučajeva od prije možda nekih 20-ak dana. Evo, manji broj znači i testiranih do duše, pozitivni bilježimo zadnjih nekoliko dana, tako da u ovom trenutku u našoj županiji trenutno imamo 154 aktivna slučaja. Mislim da nemamo niti jednu osobu u Mostaru, ali na našem COVID odjelu u županijskoj bolnici u Livnu imamo trenutno 13 hospitaliziranih sa srednje teškom kliničkom slikom. Broj cijepljenih je sve veći, a broj pozitivnih manji. Sve to daje nadu žiteljima Herceg-Bosanske županije da će četvrti val biti blaži nego prethodna tri. Promjena izbornog zakona u BiH kojom bi se osigurala legitimna predstavljenost Hrvata u predsjedništvu i Domu naroda potrebna je kako bi se osigurala funkcionalnost, stabilnost i prosperitet zemlje, poručuje danas šef hrvatske diplomacije Gordan Grlić Radman.
On je ponovio da Hrvati nemaju svog predstavnika u tročlanom predsjedništvu, te poručio da to što se netko predstavlja kao hrvatski član predsjedništva ne odgovara istini, referirajući se na Željka Komšića koji je izabran glasovima Bošnjaka. Stoga je, smatra Grlić Radman, potrebno promijeniti izborni zakon kako bi se osigurala funkcionalnost, stabilnost i prosperitet Bosne i Hercegovine. BiH je održiva ukoliko su svi narodi jednakopravni, tri konstitutivna naroda i ostali građani, kako je u duhu Dejtonsko-Pariškog sporazuma i Ustava BiH, poručio je Grlić Radman nakon sudjelovanja na znanstvenom skupu u Zagrebu pod nazivom Bosanska Posavina jučer, danas, sutra. Više od 2000 ljudi danas je prosvjedovalo u Sarajevu nezadovoljno stanjem u pravosuđu. Tražili su da se napokon razjasne okolnosti u kojima su poginuli mladići Dženan Memić iz Sarajeva i David Dragičević iz Banja Luke. Skup pod nazivom Pravda za Dženana i Davida organizirali su članovi obitelji mladića vršnjaka čije su misteriozne smrti iz 2016. odnosno 2018. godine potaknule val velikih prosvjeda. Zločinci i ubojice nemaju ni vjere ni nacije. Na redu je tužiteljstvo Bosne i Hercegovine, uhitite ubojice. Samo su neki od natpisa na transparentima koje su nosili okupljeni na već 20. skupu ovakve vrste, među kojima su bile na stotine ljudi koji su Sarajevo autobusima stigli iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine. Dženan Memić umro je u bolnici u Sarajevu u veljači 2016. godine, nekoliko dana pošto je zadobio teške tjelesne ozljede koje je tužiteljstvo Sarajevske županije okvalificiralo kao posljedicu prometne nesreće, dok članovi njegove obitelji tvrde da je on pretučen i da je na dijelu urota kako bi se zaštitili počinitelji tog zločina. David Dragičević pronađen je u ožujku 2018. godine u Banjoj Luci u koritu riječice Crkvena na ušću Vrbas. Lokalna policija njegovu smrt okvalificirala je kao nesreću, odnosno samoutapljanje, no i u obitelji tog mladića od početka su bili uvjereni da je i on ubijen, na čemu inzistiraju i danas. U slučaju Memić, Vrhovni sud Federacije BiH donio je pravomoćnu presudu kojom je odbacio teoriju sarajevskog tužiteljstva o prometnoj nesreći, dok u slučaju Dragičević nikakva optužnica do danas nije podignuta, a istraga o sumnji na ubojstvo još traje i nema rezultata. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine zbog procjene da je ubojstvo Dženana Memića prikrivala organizirana skupina podiglo optužnicu protiv pet osoba koje zato smatra odgovornima, uključujući tu dvojicu djelatnih policajaca te bivšu Dženanovu djevojku kao i njezina oca. Obitelj Davida Dragičevića očekuje da državno tužiteljstvo postupi na isti način i u njegovom slučaju. Ja ću sada pročitati zahtjeve sa ovih protesta. Otvaranje istrage za ubijstvo državno tužilaštvo u što kraćem roku. Ubijstvo Dženana i Davida. Prijem na sastanak kod predsjednika Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, predsjednika Visokog i Sudskog tužilačkog vijeća u roku od 7 dana. Prijem kod glavnog federalnog tužioca u roku od 7 dana. Suspenzija i procesuiranje Sabine Sarajlije s pozicije glavne kantonalne tužiteljice tužilaštva kantona Sarajevo u roku od mjesec dana. I Dalibora Vreći. Dajemo im vremena mjesec dana da imaju vremena da provedu postupak. Suspenzija i procesuiranje Dalide Burzić. Pozicija sutkinje suda BiH u roku od mjesec dana. Ja vjerujem da će shvatiti ovo ozbiljno.
Nadbiskup metropolit Vrhbosanski kardinal Vinko Puljić predslavio je u jutarnjim satima u katedrali Srca Isusova u Sarajevu euharistiju u kojom su otvorena skupštinska zasjedanja prve sinode Vrhbosanske nadbiskupije. Na početku mise nadbiskup Vinko je izrazio zadovoljstvo što je nakon 9 godina rada i priprema došlo vrijeme za otvaranje sinodskih zasjedanja. Inače, sinoda je jedan od najvažnijih događaja za Vrhbosansku nadbiskupiju u proteklih 30 godina, te će u bitnome odrediti budući put crkvene pokrajine. Podrazumijeva temeljitu duhovnu katehetsku pripravu koja je obavljena kako na župnoj, tako i na dekanatskoj i biskupskoj razini. Skupštinu čine svećenici, redovnici, redovnice i vjernici laici, te će oni nakon 5 zasjedanja donijeti zaključni dokument koji bi u bitnome trebao odrediti put kojim će Vrhbosanska nadbiskupija ići. Vrhbosanska nadbiskupija, kao i cijela katolička crkva u ovoj zemlji, želi biti graditelj zajedništva i suradnje svih ljudi i dobre volje, te uz pomoć svojih ustanova i članova navještati i svjedočiti radosnu vijest spasenja svakom čovjeku. Prva sinoda Vrhbosanske nadbiskupije, koju danas svečano otvaramo, želi također dati svoj doprinos uklanjanju svih predrasuda i podjela, a nada se potaknuti i ohrabruti sve svoje sinove i kćeri da uz pomoć i snagu Evanđelja zauzetije se zalažu oko misionarskog i evangelizacijskog poslanja crkve, kako bi Božja riječ bila temelj, svjetlo i izvor nastojanja oko izgradnje Kraljevstva Božjega već ovdje na zemlji. Amen. Ljetna turistička sezona je završena. Sudeći prema izjavama hotelijera, ali i iz Federalnog ministarstva turizma, sezona je bila jako uspješna. Nadaju se da će i podsezona biti tako dobra, ali su svjesni kako sve ovisi o epidemiološkoj situaciji u zemlji. Za razliku od prethodne ove godine, turistička sezona je krenula dosta ranije. Već u lipnju u Neumu je bilo dosta domaćih gostiju, a srpanj i kolovoz očekivano su bili najudarniji. Zaključno sa 8. mjesecom ostvarili smo negdje oko 25.000 noćenja, što je znači u odnosu na ranije godine negdje otprilike nekih 60% noćenja u odnosu recimo na 19. godinu. Pretežno su to bili domaći gosti, a od stranaca najviše Francuzi, Poljaci i Nijemci. Ono što nije uobičajeno znači za naš hotel pa i za druge neumske hotele, prošle i ove godine se desila obrnuta situacija da nam je skoro 80% bilo domaćih gostiju, što je prije bilo u korist ino gostiju. Nešto je bilo i gostiju iz vanka, prvenstveno znači Francuza, Nijemaca, Poljaka. Rezultati iz 2019. prije izbijanja pandemije nisu ostvareni, navode iz Federalnog ministarstva turizma. Ogroman porast u odnosu na 20. međutim, poredeći cifre i broj turista sa 19. godinom, ove godine smo ostvarili polovinu od 19. Tako da možemo biti zadovoljni, takva su i predviđanja bila, jer svi mi iz turističkog sektora znali smo da je ovo godina oporavka, da tek sljedeće godine, znači 22. može se očekivati da dođemo na onaj nivo koji smo imali 19. godine. A prije iduće turističke sezone sve oči uprte su u podsezonu, ali kako sada stvari stoje zbog pandemije i ona bi mogla biti ispod očekivanja. Najave za podsezonu su bile jako dobre. Međutim, u zadnje vrijeme zbog ove epidemiološke situacije slika se mijenja. Tako da nam već počinju dolaziti otkazi za ovaj 9. mjesec. Vidit ćemo kako će se situacija razvijati. Za nadati se kako će pandemija do iduće godine biti zaustavljena, te da će se u Neum, ali i druga mjesta u našoj državi vratiti turisti, od kojih ovise brojna radna mjesta. Nova školska godina, koja je u Županiji Središnja Bosna počela redovito u ponedjeljak, protiče bez problema, kazao nam je resorni ministar Bojan Domić. Jedini problem u dijelu škola je prijevoz učenika.
Za skoro 26.000 učenika u Županiji Središnja Bosna u ponedjeljak je počela nova školska godina. Manje je to za 465 upisanih učenika nego prošle godine, kaže ministar obrazovanja Bojan Domić. Samo je prvašića manje za stotinjak. Nastava je počela redovito u školskim klupama i nastavni sat od 45 minuta uz poštivanje epidemioloških mjera. Prvi tjedan protječe bez problema, osim što u dijelu škola nije riješen problem prijevoza učenika. Ono što je vama poznato, da smo mi javnu nabavku, kada je pitanje prijevoza, vršili u dvije općine, u ostalo imamo određenih problema i to evo da budem otvoren, zato što prijevoznici jednostavno snata čitav proces nabave, ili su lagali žalbe, ili su njihove ponuđene cijene bile dva ili tri puta veće od one procijenjene. E sad, svako potpisivanje tu aneksa bi bilo jednostavno i nekorektno i nezakonito, posebno zato što je, ne znam, u dvije općine, Bugojnu i Busovaću, završeno bez bilo kakvih problema, da dovedemo situaciju da se učenik u Busovać prevozi za dvije marke po kilometru, ne znam, negdje za šest. Pitanje je kako dopravdati roditeljima i ljudima. Ono što smo mi i što ćemo raditi, znači, djeca imaju pravo na subvenciju prevoza, tako stoji i u zakonu, mi ćemo svim roditeljima uplatiti troškove prijevoza ono po kilometru, po onim cijenama koje je izračunalo tamo Ministarstvo gospodarstva, znači imaju utvrđene relacije, imaju utvrđene cijene, tako da će oni u vlastitoj režiji organizirati ili plaćati ili organizirati prijevoz. Domić se nada kako će ovo biti samo privremeno rješenje dok se s prijevoznicima ne postigne dogovor. U okviru podprojekta BH6 državnog stambenog zbrinjavanja koji se nalazi u sastavu regionalnog stambenog programa, općine Orašje i Domaljevac Šamac dobile su sredstva za izgradnju više stambenih objekata za interno raseljene osobe. Nositelj ovog projekta je Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH, a provodi ga Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica zajedno s općinama. U Orašju je započela izgradnja više stambene zgrade za socijalno stanovanje na lokaciji Stambeno naselje Jug 2. Ukupna vrijednost projekta je oko 2 milijuna maraka, a općina je investirala 200.000 maraka vlastitih sredstava, čime je osigurala zemljište i kompletnu infrastrukturu. Što se tiče samog ugovora, znači koje je potpisalo Federalno ministarstvo i Ministarstvo za ljudska prava sa firmom koja je dobila na javnoj nabavci, znači ovaj projekat je tvrtka Vinković, taj ugovor se kreće negdje oko 1.700.000 maraka. U sklopu objekta koji će se sastojati od 25 stambenih jedinica, dvije su predviđene za osobe sa invaliditetom, a sada je u tijeku izvođenje zemljanih radova. Mi smo izvođača u radove uveli 12.7. znači ove godine i sa tim datumom je krenulo, znači, rok za izvođenje. Sukladno ugovoru izvođač ima 450 kalendarskih dana, znači, da završi objekat, i to je faza sistem ključ u ruke, znači kompletno izgradnja objekta, kompletno, znači, do faze ključ u ruke sa uređenjem, znači, parkirališta, platoa i okoline. U općini Domaljevac Šamac ovaj projekt vrijednosti 600.000 maraka je u završnoj fazi. Sredstva je osigurala Europska unija kao i neke države izvan nje, a snažnu potporu projektu daju i Europska razvojna banka te UNHCR, dok je općina osigurala zemljište te priključke na objekt. U tijeku je i natječaj za korisnike koji će koristiti ove stanove. U ovoj fazi natječaj je raspisan po uputama Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica, isključivo za interno raseljene osobe. Ukoliko ne bude bilo dovoljno korisnika, postoji drugi modeli da se ovi stanovi stave u funkciju, gdje će se uključiti i jedan širi krug osoba u socijalnoj potrebi. Zgrada se nalazi pored Doma zdravlja u Domaljevcu i sastoji se od 9 stanova. A od preko 200 ovakvih objekata koji se grade u Bosni i Hercegovini, jedna je od prvih koja će biti dovršena. Smatramo da je to vrlo dobra stvar za našu općinu, jer ćemo smjestiti one osobe koje, nažalost, zbog ratnih zbivanja nisu još uvijek riješili svoj stambeni status, a nakon toga imat ćemo mogućnost da i onim građanima, onim najtežim, koji su u najtežoj situaciji, pomognemo da riješe svoje stambeno pitanje. Rok za izgradnju više stambene zgrade u Orašju je listopad iduće godine, nakon čega će uslijediti procedura dodjeljivanja stanova i useljavanja prvih korisnika. A za završetak objekta u Domaljevcu potrebno je još priključiti električnu energiju.
S pravom se zadnjih godina grad Livno ističe kao grad slikara. Livanski poznati slikari kao što su Gabriel Jurkić, Vlado Marjanović, Ivica Šiško, Ivica Propadalo, inspiracija su mladim livanskim umjetnicima. Jedna od njih je i mlada slikarica Maja Puđa koja se livanskoj publici predstavila prvom samostalnom izložbom. U Franjevačkom muzeju i galeriji Gorica svoju prvu samostalnu izložbu pod nazivom Asocijacije predstavila je mlada livanska umjetnica Maja Puđa. Maja pripada novom naraštaju mladih livanskih umjetnika, a trenutno je studentica završne godine Akademije likovnih umjetnosti u Splitu. Već sam imala nekoliko skupnih izložbi i nije prvi put da izlažem, ali ovo je zaista jedan poseban osjećaj kada imate priliku izlagati sami. A pogotovo kada izlažete u svom gradu, to je neopisivo. Dosta teško, zahtjevno, ali stvarno odakle ste počeli da nastavite dalje. Svaki detalj, svaki motiv na mojoj slici nije točno definiran. I kada sam stvarala svaku sliku i svake mrlje koju sam na kraju istraživala, uvijek mene na nešto asocirala. Uvijek sam pronalazila neku asocijaciju tipa ljudski lik, životinja, pejzaž, sve me uvijek asociralo na nešto. Dakle, uvijek je tu bila neka asocijacija vodilja i zato sam odlučila da ipak bude to naziv. Iz Franjevačkog muzeja odmah su prihvatili ideju o izložbi, prepoznali su talentove mlade umjetnice. Maja je jedna vrlo mlada autorica, slikarica, ali vrlo suvremena autorica sa vrlo zrelim likovnim promišljanjem. Ja rekla sam već da su vrlo rijetki studenti koji već za vrijeme svog školovanja postignu tu neku određenu kvalitetnu razinu svoje umjetničke ekspresije. Iako je još mlada slikarica, radi se o vrlo perspektivnoj suvremenoj autorici sa vrlo zrelim likovnim promišljanjem. Prvo, meni je drago da Maja tu svoju prvu izložbu otvara vrlo hrabro, da još nije ni završila akademiju, zadnja je godina, ali je pohađala školu slikanja kod mene koju ja vodim ovdje kod nas u forumu u mojoj galeriji, gdje je ne samo ona, 7 mojih polaznika je već završilo akademiju. Tako da od tih 7 polaznika Maja je prva koja je napravila izložbu. Mene ohrabruje njena sloboda i to njeno istraživanje da je ušla u jedan put koji je neiscrpan i koji ni sama možda ne zna do čega će je dovesti, ali bitno je da radi i da istražuje. Maja je hrabro zakoračila u svijet slikarstva. Potporu od livenske publike ima, što je i potvrdio velik broj posjetitelja. Grad Livno poznat je kao grad slikara, a Maja Puđa, koja pripada najnovijoj i najmlađoj generaciji livanskih slikara, svojim stvaralaštvom dokazuje da se livanska slikarska tradicija nastavlja i dalje. Došli smo do kraja dnevnika. Hvala na pozornosti. Doviđenja.